Lijepo vas pozdravljam. Evo idemo na treću temu koja je povezana sa prve dvije. Naime, prvo smo rekli par riječi o zaljubljenosti. To je ono divno i pomalo čudno stanje u kojem čovjek se osjeća posebno ushićeno povodom nekoga, a da zapravo ne zna puno o njemu ili o njoj. A onda iza toga kod nekih ljudi se skupi jedna hrabrost, pa se osoba usudi zbilja pogledat ko je to u koga sam se ja zaljubila, kakva je to osoba, koje ima dobre strane, ima li možda neku manu, možemo li mi nešto zajedno raditi na zajedničko veselje i dobrobit. Nakon toga što se bacilo oko, zapravo pogledalo drugi put tu osobu. Jer često puta ljudi kažu, čim sam je ugledao ili ugledala, odmah sam, ne znam, bila u 7., 9. ili ko zna kojem nebu. Međutim, nakon tog prvog pogleda, nakon toga što nas je, kao da nas je neka munja ošinula, neki ljudi se usude pogledati drugi put, pa možda čak i treći i četvrti, razmisliti malo o tome u koga su se to zaljubili. Nakon tog drugog puta, kad se zapravo počinju vidjeti polako mane te druge osobe, dobre strane, zajedničke stvari, da li možda ima nekih zajedničkih slobodnog vremena koje ti ljudi mogu zajedno provoditi, onda se može dogoditi da se krene u nešto što mi zovemo zrela ljubav. To znači da vidimo mane osobe u kojoj smo bili zaljubljeni, pa je onda malo bolje upoznali tu osobu, pa onda se od zaljubljenosti na prvi pogled, na naglo, na nejasno, na neobično, imali smo osjećaj da se sad radi, iako smo pogledali drugi put tu osobu, a to znači vidjeli neke njene karakteristike ili njegove, da smo zapravo i dalje zainteresirani da njegujemo odnos sa tom osobom. Dakle, ako je osoba izdržala test drugoga pogleda i mi skupa s njom, onda se može dogoditi da razvijamo nešto što se zove zrela ljubav. A to znači, toleriram neke tvoje male pogreške, neke tvoje mane, cijenim te i volim zbog nekih tvojih dobrih stvari, spremna sam ili spreman sam uvijek raspraviti neke zabune ili neke male poteškoće ili neke konflikte do kojih smo došli, i ti konflikti, te zabune, te mane koje imamo, ti mali neugodni događaji koji su se dogodili u našem odnosu, neće nas omesti da i dalje brinemo jedno o drugome, da nastavljamo taj odnos, da ga njegujemo, da ga razvijamo, da mu dodajemo lijepe dane i lijepe trenutke. Ako smo zbilja spremni ulagati u jedan odnos i svoje vrijeme i svoje razumijevanje i svoju emocionalnu inteligenciju, ako smo spremni zapravo misliti ne samo na sebe u jednom odnosu, nego suosjećati, nego nuditi, davati i primati ono što ta druga osoba za nas može učiniti, pokazati. Ako imamo, naročito je to važno izgleda, neki prostor za zajedničko provođenje slobodnog vremena, onda možemo polako krenuti u ono što zovemo zrela ljubav.
To je ljubav u kojoj mi ne volimo ljubav, nego onu drugu osobu, iako znamo da ta druga osoba, kao ni mi sami, nije savršena, nego ima neke mane. To se onda zove zrela ljubav i može dugo trajati. Lijepo vas pozdravljam.